Pozdrav svima! Ako želite rezervirati svoj termin za testiranje, vrlo je jednostavno, samo trebate ići na našoj stranici inicijativa.biz. Tu ćete vidjeti ovaj gumb Započni ovdje, kliknite to. Onda imate za besplatno online testiranje znanja, želim termin, kliknite tu. Sad tu možete birati između inicijativa Zagreb i inicijativa Split. Ja ću birati Split. Sad ovdje možete birati kad želite svoj termin. Znači imate jutro, popodne, navečer. Ja ću birati popodne, možda u srijedu, 25. u 17 sati. Stavite ime. Mail, možete staviti broj mobitela za SMS podsjetnik, prihvaćam uvjete korištenja i kako bi ocijenila svoje znanje, početnik, ajmo reći. I potvrdite rezervaciju. Eto, zahvaljujemo na prijavi za online testiranje, to je to. Sad možete ići u svoj inbox na mail, tu ćete vidjeti mail od nas, inicijativa Škola engleskog. Besplatno online testiranje i u ovom mailu imate ovaj link, Zoom link na kojem ćete ući kad je vrijeme za vaše testiranje.